Svi koji prate hardware vijesti znaju da priča o savitljivim i fleksibilnim telefonima traje nekoliko godina. Sama tehnologija savitljivih ekrana u međuvremenu je dodatno usavršena, a proizvođači na tržište još uvijek ne izbacuju uređaje koji bi iskoristili prednosti te tehnologije. Jasno je da ovakve telefone nećemo vidjeti još dugo, budući da je za takav uređaj potrebno imati savitljive komponente, prvenstveno bateriju, ali primjena novih tehnologija trebala bi da omogući barem preklopne uređaje. I to takve koji bi kada se rasklope ponudili dvostruko veću ekransku površinu, što bi riješilo mnoge ergonomske probleme današnjih poprilično velikih telefona. Koliko će proizvođači uspjeti da izrade dovoljno kvalitetan preklopljivi ekran, koji će se moći saviti nekoliko hiljada puta, ostaje za vidjeti. Ali zadnjih nekoliko mjeseci spekulacije o ovakvim proizvodima su sve češće. Šta više, čelnici nekih kompanija, na primjer Huawei, najavili su da će njihov uređaj sa preklopivim zaslonom stići sljedeće godine i da će podržavati 5G mreže. Kada će se to tačno dogoditi, teško je reći, ali ako u obzir uzmemo podatak koliko nas je Huawei tokom ove godine iznenadio, možda neće dugo trebati čekati. Iz Samsungovih tabora pristižu informacije kako kompanija testira ugradnju selfie kamere ispod ekrana, čime bi gornji dio ostao bez noča i sličnih kliznih mehanizama koji sa sobom nose druge probleme. Vjerovatno je svima jasno da Samsung ne voli noć. Nijedan ga njihov uređaj još nema, a prema neslužbenim informacijama čini se da neće. Trenutno rade na prototipu selfie kamere koja se ugrađuje ispod ekrana. Nešto poput in-display čitača otisaka, selfie kamera bi valjda bila ugrađena ispod sloja ekranskog panela. Najpoznatija online prodavnica eBay i Amazon, generalno jedna od najvrijednijih kompanija, glavni su aktori optužnice koja je podignuta u Kaliforniji. U ovoj tužbi eBay je optužio Amazon za kršenje njihovih pravila i iskorištavanje komunikacijske mreže, čime je Amazon, prema navodima iz tužbe, preotimao velike prodavače i privlačio ih na svoju platformu. Iz eBay-a tvrde kako je akcija krađe velikih trgovaca imala veoma široke razmjere, te da je koordinisana iz samog sjedišta Amazona. Njihovi ljudi su naime koristili samu eBay-ovu platformu i njihov sistem za komunikaciju među prodavačima i kupcima kako bi kontaktirali pojedine klijente. Kada im je to uspjelo, slali su im ponude da prenesu svoje poslovanje na Amazonov webshop, što se protivi kako pravilima korištenja eBay-a, tako i poštenoj tržišnoj praksi. Ovakva akcija ilegalnog probijanja klijenta trajala je godinama, a iz eBay-a su otkrili kako je veliki broj poruka imao identičan sadržaj te da su slate iz Amazonovih kancelarija. Sve ovo upućuje na to da je bilo riječ o organizovanoj operaciji. Također, pronašli su i primjere kojima je Amazon uspio da preotme neke klijente, što je naravno naštetilo eBay-u. Kompanija će putem suda zatražiti i financijsko obeštećenje od Amazona, iz kojeg za sada optužbe nisu službeno komentarisane.